Lijep pozdrav, dragi pratitelji Infovodica, i dobrodošli u našu emisiju Županijski Bagatin. Moj današnji gost je gradski vijećnik grada Šibenika iz redova Demokršćanske stranke, gospodin Nenad Samaržija. Gospodine Samaržija, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima i gledateljicama. Evo, kažite mi, koliko ste vi vijećnik grada Šibenika? Evo, ja trenutno obnašam drugi mandat vijećnika grada Šibenika. Koje ste prijedloge, ja bih rekla, predavali gradu Šibeniku za što bolji i kvalitetniji razvitak? Pa evo, obzirom da sad participiramo u vlasti, ovaj posljednji mandat koji traje već 2,5 godine, još 1,5 dana, dosta toga smo, mogu reći, participirali u proračunu grada Šibenika, počevši od izgradnje mrtvačnice u Vrpolju, počevši od izgradnje i rješavanje dolačkog bedema, jedan prekrasan projekt, počevši od realizacije projekta ex-partizana, takozvanog sadašnjeg Miminca, uređenje podloge, sudjelovanje u osnovnoj školi Fausta Vrančića, gdje smo aplicirali na proračun za izradu nove knjižnice koja će se naći u novim voltima našeg proslavljenog arhitekta Vitića. Kako će to biti, koje škola... godine? Koje godine? Pa evo, projekt dokumentacija je gotova pri kraju. Sad će se aplicirati na fond za otpornost koji je država osigurala sredstva. Projekt je vrijedan između 250 i 300 tisuća eura. Biće realiziran, nadam se, za iduću školsku godinu, da će naša djeca osnovne škole Faust Rančić napokon imati jednu smjenu. Dobro, vidjet ćemo kad će se to dogoditi. Svi kažete da će se nešto odvijati kroz određeni period, pa na kraju mi i naši gledatelji apsolutno to ne vidimo. Pa dobro, dobro, ja mogu, ima zaista nekih projekata koji se duže realiziraju, ali se na kraju ipak realiziraju, duži je vremenski rok, tu se slažem s vama u potpunosti, no evo, obzirom da involviran sam u to i znam koji tempo je rada, i evo, Čvrsto odgovorim se, da će to biti do godine. Dobro, to je znači 2024. ili 2025. 2024. znači 23. na 24. Dobro, svaki političar očito ovdje govori malo drugačije, no nema veze, vidjet ćemo u određenom periodu kad će se to sve realizirati, nego mene zanima... Dobro, moram vam reći da ipak moje riječi činu djela i to i... Dosta je projekata realizirano, tako će biti i ovaj. Dobro. Zanima me također i onaj gradski prostor pokraj osnovne škole Fausta Vrančića, gdje se nalazi jedan neprimjereni znak. Kad će se to očistiti tako da, ja bih rekla, na neki način možemo normalno funkcionirati u tim prolazima? Ja se zaista ispričavam, koji gradski prostor i koji znak? Pokraj osnovne škole Fausta Vrančića, Vrančića sa lijeve strane nalazi se jedan neprimjereni znak, jedan spol se nalazi, muški spolni organ. Evo. Može li se to na neki način očistiti? Evo. Prvo mi je čuti od vas, hvala vam na sugestiji. Nakon ove emisije ću otići to vidjeti i reagirati zašto to nije, jer to je to zašto nije uklonjeno i zašto to uopće tu stoji. Evo. Dobro, hvala. Evo, obećavam da će nakon ove emisije gradske službe izaći na teren i da će se to riješiti. Dobro, što je sa ostalim osnovnim školama na području grada Šibenika? Ne znam, osnovna škola Petar Krešimir će sad, odnosno osnovna škola Petra Krešimira će dobiti, ja bih rekla, obnovu svoje dvorane. Šta je sa osnovnom školom Brodarica, osnovnom školom Vidici i tako dalje? Pazite, obzirom da je Ministarstvo obrazovanja raspisalo natječaje i uređenje škola i našao se dovoljan izvor novca, bilo preko europskih fondova, bilo preko Fonda za otpornost i izgradnju. Konkretno, škola na Brodarici iće izgradnja sportske dvorane jer je primjerena. Naime, vi sami znate da za dobiti sredstva morate imati neke uvjete, tako morate imati broj djece koji su upisani u školi, koji pohađaju 8 razreda osnovne škole i tako dalje. Tako da taj projekt isto ide. Tu će se napraviti dugo očekivana ta dvorana. Apliciralo se na to. Što se tiče Petra Krešimira Čvrtog, ide se u obnovu dvorane. Dokumentacija je spremna, aplicirano je na ministarstvo. Isto tako se očekuje i od škole na Vidicima, odnosno osnovna škola Vidici,
da se pripremi dokumentacija i aplicira se na ministarstvo i ministarstvo. A tko će pripremiti tu dokumentaciju? Pa pazite, dokumentaciju uz gradske službe i djelatnike osnovne škole, u ovom slučaju ravnatelja tajništva i njihovih službi, pripremiti dokumentaciju, reći ono što im treba i ministarstvo je otvoreno za... Pa zar vi mislite da se ravnatelji bave europskim fondovima? Pa ne treba se... Netko drugi možda trebao biti zadužen za to, kao što je agencija, razvojna agencija Šibensko-kninske županije ili grad Šibenik ili možda čak Šibensko-kninska županija. Dobro, u ovom slučaju ne možemo županiju petljati iz tog razloga što županija nije osnivač osnovnih škola, nego je izuzetno grad Šibenik. Dobro, županijska agencija radi nešto sasvim drugo. Ali imamo razvojnu agenciju Šibensko-kninske županije koja služi za provedbu i pripremu europskih projekata. Tako je, ali isključivo moram reći da to služi za srednje škole. U ovom slučaju, samo za srednje, za osnovne ne. U ovom slučaju grad je osnivač osnovnih škola i on je dužan pomoći i dati podršku svim zainteresiranima, bilo ravnateljima, bilo tajništvu, bilo ko, ono što želi i hoće. I da im omogući... Čekajte, smatrate li vi da su ravnatelji zaduženi za bavljanje europskim fondovima? Pa nisu ravnatelji... A kad će oni pripremiti... Ravnatelji nisu zaduženi za bavljanje europskim fondovima. Ravnatelji su zaduženi za to da kažu gradu što im je potrebno. Znači, ako je sad osnovnoj školi u Vidici potrebno rješavanje i uređenje dvorane koja je zaista vapi za obnovom, onda će grad pripremiti dokumentaciju, napraviti sve i aplicirati na ministarstvo. Ukoliko nema komunikacije između ravnatelja i gradske uprave, jasno je svima da se neće desiti ništa. Dobro, a što je sa drugim školama našeg grada Šibenika? Te druge škole, kao što same znate, počevši od osnovne škole Materize, koja je obnovljena i napravljen je zaista odličan, fascinantan projekt, gdje je postavljen novi parket, gdje sad treniraju djeca raznih klubova, odvija se košarka, nogomet, odvija se odbojka, evo, samo što zaista treba i slažem se obnoviti sve dvorane, a tu mogu jednostavno apelirati na gradske službe i na ravnatelje da se jave i traže ono zaista što se može dobiti od grada da se to provede i da se napravi, jer svima je u interesu, prvenstveno djeci, da imaju uvjete i da se može normalno trenirati i da se može svako dijete baviti sportom. Dobro, idem se osvrnuti čak i na ovo uhljebljivanje prosvjetnih djelatnika i drugih službenika u škole i druga javnopravna tijela. Kako to komentirate što, na primjer, neki ljudi čekaju posao negdje od 10 do 20 godina čak ovdje u našem gradu Šibeniku pa čak i u Županiji? Evo, moja kako saznanja... Kako pomoći tim ljudima neki... Moja saznanja što se tiče uhljebljivanja, mislim da tu nema šta komentirati, posebno na vašu konstataciju da neko čeka posao 10 i 20 godina. Je frapantna. Mislim, to ne mogu vjerovati. U današnje vrijeme gdje Hrvatska uvozi radnu snagu da neko čeka posao na 10 do 20 godina. Osobno nisam. Da, a ljudi se primaju koji su tek završili fakultete da, na radna mjesta. Da, mislim, kako to spriječiti vi kao gradski vijećnici? Gledajte, mi kao gradski vijećnici zaista možemo imati neka saznanja o tim stvarima koje vi spominjete, tipa uhljebljivanje ili zapošljavanje, kako se u navodne znake kaže, protiv veze, priko veze i možemo apelirati na službe da imamo neka saznanja, osobno nema neka saznanja što se toga tiče, zalažem se za nultu stopu korupcije i tu nemam premca, tako da evo, mislim, ako imate neka saznanja, slobodno recite, možemo poslije ove emisije pa ćemo alarmirati nadležne službe. Dobro, i reagirati, ali ponavljam, nevjerovatno mi je da danas u Hrvatskoj gdje se svaki radnik traži, neko čeka posao 10 ili 20 godina. To mi je izgleda nevjerovatno, no evo, nisam osoba, niti imam agenciju za zapošljavanje, ali mislim da danas, bar danas neko svak može naći posao. Evo. Da, ali bilo kakav posao, ali ne onaj koji se traži. Gledajte, bilo kakav posao, ne znam na što je ta osoba, ako ta osoba... Samo malo, ako je čovjek završio razrednu nastavu i čeka posao 17 godina, zašto bi on radio, ne znam, u kafićima, restoranima, a ne u onoj struci koju je završio? Dobro, ja se slažem s vama u potpunosti. Najidealnije bi bilo da čovjek radi u struci koju je završio. No evo, današnji tijek i brzina života nameću razno razna pravila, koja, slažem se, ne moramo i nužno ni prihvatiti. Ali danas čovjek kroz vijek promijeni između 3 do 5 poslova. I to je normalno, bez obzira što se neko školova. Neko se školova za automehaničara pa završi u Kini na brodu.
Razumite, tako da evo, mislim, zaista ne znam za taj slučaj, ali evo, ako postoji, ne znam, mogu samo reći da treba alarmirati nadležne službe i da se s tim pozabavi. Dobro, ja ću vas obavijestiti svakako o tim slučajevima. Idemo se osvrnuti na, ja bih rekla, naplatu kazni za parkiranje u Šibeniku. Kako uopće vi komentirate i postavljanje tih kamera u gradu? Već sam jednom prilikom ukratko kazali, a sad me zanima... Gledajte, ja ne bi rekao naplata kazni u Šibeniku. Ja ne bi to tako konstatirao. Ja bih rekao da su građani grada Šibenika i ljudi koji obitavaju i rade u Šibeniku htjeli red. I zaista je red trebalo uvesti. Ja se mogu sjetiti ne tako davno, unazad 7-8 godina, jer sam i sam vozio skuter, pa kad su se pojavile kacige, svi smo morali nositi kacige. Pa su svi govorili neću nositi kacige. Mm. Zašto? Zato što je kazna bila onda simboličnih 50 kuna. Pa niko nije nosio kacige. Pa su ljudi, jel, nažalost, bilo je smrtnih slučajeva i svašta nešto. Pa kad je Ministarstvo unutarnjih poslova diglo tu kaznu sa 50 kuna na 1000 kuna, a svi su rekli, kaže, neće taj zakon provoditi, kaže, ko će naplatiti tu kaznu od 1000 kuna. No, evo, svjedoci smo da sad, nakon 6 godina i unazad, zadnjih par godina, vi danas ne možete vidjeti motorista bez kacige. Jednostavno ne možete vidjeti. I ako ga vidite, mislim da ne treba reći kakvo mišljenje o njemu imamo. Ali što se tiče naplate parkinga, možemo se sjetiti i uvođenje i osnivanje firme Gradski parking, kad je to bilo strašno neprihvaćeno od strane društva u kojem danas živimo, 2002. godine, to samo što je bombe nisu padale. Kaže, on će meni naplatiti ispri kuće, on će meni ovo, on će meni ono. A svi smo zazivali red. I sad, postavljanje ovih kamera. Je li jedna minuta dovoljna da čovjek izađe iz auta i gledajte, na primjer kupiti galete na trafici? Gledajte, ili nešto drugo tu čak bi se pravni stručnjaci vjerovatno i složili s menom sa u ovoj konstataciji da tu grad krši zakon. Po čemu, recite? Iz tog razloga što zakon ne poznaje zaustavljanje od minut. Znači, ako stoji znak zabrane, zaustavljanja i parkiranja, onda nema minut. Minut ne postoji. To je dobra volja grada. Da, vi kad parkirate se, evo konkretno ispred pekare dan noć, parkirate se, imate suputnicu u automobilu, da ta suputnica izađe kroz taj minut, izvadi svoje stvari i vi idete ča. To je taj minut. Uh-huh. A je li to zapravo dovoljno da čovjek izađe iz auta, da uzme stvari? Pa evo, da, ja sam... Da poznaće, odvede auto, odveze? Više nego dovoljno. Znači, vidi se namjera, sad ako vi budete minuti i 2 sekunde, sigurno vam niko neće naplatiti kaznu, ali namjera je ta. E sad, vi morate znati da mi za dostavna vozila, da u centru grada ima preko 1500 parkirnih mjesta. Za dostavna vozila je osigurana dostava od 6 do 8, niko im neće naplatiti kaznu. Za dostavna vozila su osigurana 4 mjesta u našoj novoj napravljenoj garaži, gdje mogu parkirati i dostavljati robu. 2 mjesta su osigurana na takozvanom mulu Krke, gdje mogu parkirati i dostavljati. 2 mjesta su osigurana... kod katedrale. Morate shvatiti da ne dolaze... Samo mi molim vas, nemojte reći šta će se desiti ako pada kiša, stara baba je naručila bocu plina i šta će, kako će on donijeti u centar grada. Mislim da je to priča. Evo, ako je taj dobija kaznu, evo neka je donese meni, ja ću je platiti. Mislim, ako je to, to problem. Nisam to htjela reći, nego sam upravo htjela reći što je s onim ljudima koji ne žive u gradu Šibeniku, a moraju doći u grad Šibenik na jednu sekundu, jednu minutu, i odnosno malo više od minute, a nemaju adekvatnog parkinga. Ima li grad Šibenik dovoljan broj parkinga? Meni kažete da grad Šibenik, ja se mogu složiti u konstataciji vašoj, da grad Šibenik nema dovoljan broj parkinga u razdoblju od 15.6. do 15.9. Uh-huh. To ćemo se svi složiti. To ne treba biti dovoljno pametan i mudar i završiti velike škole da se to zna. Uh-huh. To je oku vidljivo. A isto je danas oku vidljivo i danas kad prođete kroz Šibenik, niti jedno parkirano nelegalno vozilo nema. Kako to? A prije 20 dana je bilo. Kako to? Kako to? Kako to sad nema? Ljudi su se očito morali naučiti reda, jer kad ih kazni počepu... Reda, slažem se, zašto su se ljudi morali naučiti redu? Zato što su tražili taj red. Uh-huh. A što je s ovim invalidima? Je li se njima kazne naplaćuju? Odnosno, naplaćuju li se njima Svi koji, zakon je jasan. Uh-huh. Ako nećemo poštivati zakon, onda ćemo ići put anarhije. Znači, svi koji parkiraju na zabranjenom mjestu, gdje je znak zaustavljanja i zabrane parkiranja,
Ako se zadrže duže od minute, će dobiti kaznu. I stvar je vrlo jednostavna. Pa dobro, zar ne bi trebalo... Vi, znači, ne smijete se parkirati na ugibalištu gdje autobus staje, jer smo osigurali javni prijevoz, autobus non stop kruži i sad vas ja pitan, autobus konkretno ide u 8 manje 10 ujutro gdje se stvara gužva, ljudi idu na posao i sad ima 6 parkirnih auta kod nasuprot pekare dan noć. Kako će on stati? Šta će se desiti? On će morati stati na sred ceste, djeca koja idu u školu će izaći da nije po zakonu, uz jednu opasnost, jer neko može proći motorom ili već šta kako, može to auto krenuti ići ća, u međuvremenu ne daj Bože napraviti neku štetu, bilo udriti dijete ili razbiti drugo auto, a samim tim činjenica da iza autobusa stoji red vjerovatno do Šibenskog mosta. Radi čega? Radi toga što je neko stao na ugibalište. Znači, ne smije se stati na ugibalište. Kad nestanete na ugibalište i nestanete na mjesto gdje je zabrana parkiranja i zaustavljanja, vrlo jednostavno, nećete dobiti kaznu. Je li istina... I mislim da tu je sve jednostavno. Dobro, je li istina ono što je kazao gospodin Daniel Mileta, dogradonačelnik grada Šibenika, da postoji tolerancija za osobe koje imaju teškoće, odnosno one koji su invalidi? Znači, postoji tolerancija i za njih? Pazite, što se tiče invalida i što se tiče ljudi koji... To je manjina, to je promil da. Koji će svoje potrebe obavljati duže iz tog razloga s činjenicom što su invalidi. Pa mislim da niko u gradskoj upravi neće kad vidi na toj kameri ko radi da osoba izlazi, da ima štake, da mora uzeti kolica, da mu neće napisati kaznu. Da. Evo, ja mislim da takvih kazni nema, mogu slobodno reći, pa nijedna. Da, složila bi se s vama jer stvarno mora biti reda u svakom malom mjestu i gradu. Mislim zaista. Da mora biti reda. A što se tiče parkirnih mjesta u prstenu grada Šibenik, imate Poljanu 265 mjesta, imate Dragu 500 mjesta, imate takozvana luka, to jest bez parking 250 mjesta, to smo već došli do 1000. Imate željeznicu 1200 mjesta, plus cijeli prsten okolo. Znači vi u gradu imate 1500 mjesta. Ako nije dovoljno u 1500 mjesta u tako malom prostoru, to je zaista dobro. To znači da Šibenčani dolaze u grad, da ga posjećuju, da je vidljiv, prepoznatljiv, da se ljudi kreću, to je jako lijepo. No evo, u zimskim periodima, ja vam odgovorno tvrdim, vi možete parkirati gdje god hoćete. Dobro, idemo se sad okrenuti na sljedeću temu. Za parking smo previše vremena izgubili, odnosno za kazne. Također me zanima vaše mišljenje o kupnji broda Tijat koji će naravno realizirati Šibensko-kninska županija. Kako uopće to komentirati? Gledajte, to mi izaziva smijeh. To mi zaista izaziva smijeh, jer to je zaista, moram biti jasan, to je populistički potez župana Marka Jelića. I samo njegov ili još neki? Pazite, ljudi? Znači, jasno i glasno, župana Marka Jelića je to populistički potez. Zašto? Kupnja broda, staroga broda, koji jest vezan na reprezentativnom mjestu gdje bi trebalo biti vezano dva mala ova, kako se zovu, broda katamarana, veća koja dovode goste, oni su sa starim brodom od 35.000 eura zauzeli mjesto, ne naplaćuju taj vez gdje drugi ljudi te vezove plaćaju, bilo jedrenjaci veći ili koji se tu parkiraju i dovode goste u Šibenik. Oni su ga mrtvo, ledeno, kad se tako moram izraziti, vezali tamo, platili i plaćaju čuvara na njemu da ga čuva. Kamera stoji 15 metara od broda. Kamera stoji 15 metara od broda, snima brod 24 sata dnevno. Oni su platili i plaćaju zaštitara. Samo ne znam šta to na njemu toliko vridno ima da mora biti zaštitar na njemu. To je broj jedan, jer to je nezastarjela tehnologija. Nego to više ne mora niko napraviti. Tih dijelova od motora nema. To su motori koji... A može li se taj brod čak i proglasiti spomenikom kulture na neki način? Koga se prijaviti ministarstvu Meni je jasno da se može ići u tome smjeru. Samo taj brod mora zaista imati neku kulturnu baštinu. Da. Mogu evo usporediti to sa riječkim galebom, takozvanim Titovim brodom, koji mislim da ne treba javno spominjati ni govoriti koliko je miliona eura u njega ošlo. Da.
kod njega bi čak mogao i naći neku poveznicu kulturne baštine ili muzeja. Da. Iz tog razloga što su na tome brodu boravili ondašnji vladari svijeta, mogu tako reći, predsjednici država, i imao je, i tu su potpisani razno razni ugovori i šta već ne, pa tako da bi mogao ići i to razumjeti. Da. Ali na brod koji je Jadrolinijin bio i tvrtka Jadrolinija ga je rashodovala, dala u rezalište, vi se pojavite da ćete ga kupiti za 35.000 eura i da bude stvar tim gora, tražite, pazite pozicije političara, tražite pomoć od građana, uplatu donacije. Zašto? Vi tražite uplatu donacije za brod koji je trebao biti izrezan. Da ne govorim o tim motorima, o emisiji CO2, o zelenim politikama koji oni promoviraju. Znači, jedini potez vlasti Čušpa iz koalicije takozvane, na čelu sa Markom Jelićem, jest kupnja broda. Projekt nijedan. Firme di su došli, otkaze dilue. Direktore koje biraju, sami tiraju. I oni se nameću kao relevantni nekoj drugoj opciji, sada ne imenuje, niti govore. Znači, bezglavo, populistički, isključiva kupnja glasova. Ništa više. Je li tu uključen i gospodin Stipe Petrina kao predsjednik županijske skupštine i naravno njegovi vijećnici županijske? Gledajte, što se tiče Stipe Petrine, on tu ne može sudjelovati iz tog razloga što je to točno pod ingerencijom Marka Jelića. I znači, tu vijećnici zaista ne mogu, niti su donosili odluku, niti su glasali o tome. Nego to je jednostavno proizvoljna volja populističkih metoda da se udovolji jednoj određenoj grupaciji građana i kupi se brod i sad taj brod stoji. I vi tražite, još jedan put ponavljam, donaciju od građana da vam pomognu u realizaciji toga. Pa samo to vađenje broda, samo to rekonstrukcija broda, to su strašni novci. Postavlja se pitanje da li taj brod će uopće biti moguće ponovo upisati u registar. To su strašne stvari. Dobro, vidjet ćemo što će se na koncu dogoditi i hoće li... Pa da ne govorim o gubitku, a ne daj Bože, ako ostane doli kroz cijelo ljeto, utjecaju na turizam itd. Dobro. Dobro, gospodine Samardžija, došli smo naravno do kraja emisije Županijski bagatin. Mislim da smo puno danas govorili o raznim temama. Ja vam zaista zahvaljujem na razgovoru i imate li nešto poručiti našim gledateljima za kraj emisije? Pa evo, svim vašim gledateljima i gledateljicama želim ugodan ostatak dana, tople pozdrave i evo da budu malo strpljivi u prometu i da prate politiku i da gledaju političare, oni što im govore, da to i čine, a ne da samo ono što govore ostane mrtvo slovo na papiru. Hvala još jednom. Hvala vama. Dragi pratitelji Info Vodica, moj današnji gost je bio gradski vijećnik grada Šibenika iz redova Demokršćanske stranke, gospodin Nenad Samardžija. Ja vas lijepo pozdravljam i pratite nam i dalje portal Info Vodice.